Sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine odgođena je zbog nedostatka kvoruma. Na sjednici se nisu pojavila trojica delegata SDA. Delegati su po hitnom postupku trebali razmatrati HDZ-ov prijedlog izmjena izbornog zakona BiH. U nastavku ćemo do naše Azire Hrustemović. Azira, šta su poručili iz SDA, a šta iz HDZ-a? Prije nego što je trebala početi sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, medijima se obratio predsjednik stranke Demokratske akcije Bakir Izetbegović, koji je nabrojao nekoliko razloga zbog čega delegati iz ove stranke neće prisustvovati sjednici Doma naroda. On je između ostalo kazao da izmjene izbornog zakona koje su predložili delegati HDZ-a nisu prošli interresornu radnu grupu. Također je naveo da taj zakon ignoriše zahtjeve OSCE-a da onemogućava provedbu presude Sejdić-Finci, zapravo dalje da ne omogućava fair izbore. On je također kazao da ukoliko bi prošao taj prijedlog zakona u Domu naroda, to bi zakomplikovalo sutrašnje usvajanje izmjena izbornog zakona u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a te izmjene tiču se tehničkih izmjena izbornog zakona. Na sjednicu su došli delegati HDZ-a Bosne i Hercegovine, jel kako se i očekivalo, i predsjednik HDZ-a Dragan Čović je nedolazak delegata iz SDA nazvao blokadom institucija i parlamenta. On je također kazao, izrazio je žaljenje zbog toga i rekao je da to znači još veću političku krizu. Poslušajmo izjave. Preko godinu dana su trajali naši pokušaji da se postigne dogovor o izmjeni izbornog zakonodavstva. Nije postignut zakon koji nije prošao kroz interresornu grupu koja je napravljena upravo za ove potrebe, za potrebe definisanja izmjena izbornog zakonodavstva. Dakle, zakon koji definitivno će onemogućiti provedbu i implementaciju presuda Europskog suda za ljudska prava poput presude Sejdić-Finci, jel? I konačno zakon koji ignoriše zahtjeve OSCE-a i ODIHR-a o tome da se naprave izmjene koje će garantovati transparentnost, integritet i poštene i fair izbore. Prijedlog zakona je morao biti jako kratak, nesadržajan, jer nema amandmanske faze, nema popravljanja tog prijedloga. I bili smo uvjereni da ćemo danas imati jednu kvalitetnu raspravu, da još jednom vidimo jesmo li nešto u stanju uraditi prije nego što Središnje izborno povjerenstvo po svojoj najavi već od prije nekoliko dana, zbog toga smo i zakazali hitnu sjednicu, želi u predviđenom roku, ako se izborni zakon ne promijeni, za 4. proglasiti izbor. Evo, mogu ja sad nabrojati jako puno oko toga. U suštini, jasno je, blokada institucija Bosne i Hercegovine dobila potpuno novu formu od onih koji su se dosad kleli u Bosnu i Hercegovini i uglavnom druge optuživali za blokadu. Sjednica Doma naroda zakazana je ponovo sutra za 10 sati, najavio je to član kolegija Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Dragan Čović. On je kazao da se nada da će sutra biti kvoruma, a također je kazao da će zastupnici HDZ-a Bosne i Hercegovine sutra prisustvovati sjednici Zastupničkog doma koja je planirana za 11 sati.